U Hrvatskoj to znate da imamo jako veliki problem sa prezaduženosti kućanstava i da zapravo u svakom trenutku imamo više od 200.000 ljudi koji su u blokadi. Velik broj ljudi koji su u blokadi, dapače najveći broj ljudi, jesu u blokadi duže od godine dana. A u najvećem dijelu su blokadama duže od godinu dana zbog dugova koji su zapravo takozvani sitni dugovi do nekih 1500 eura vrijednosti. Dakle, kada pogledamo strukturu blokiranih, tada vidimo da je zapravo ona kućanstva koja su i inače najugroženija i žive dakle, ispod granice rizika od siromaštva, su ujedno i ona koja najčešće završavaju u dugotrajnim blokadama računa, a i to zbog vrlo malih dugovanja, a to proizlazi iz činjenice koju nam i Državni zavod za statistiku ponavlja iz kvartala u kvartal, a to je da imamo izuzetno velik broj kućanstava, posebno staračkih kućanstava, koji ne mogu pokriti takozvani iznenadni trošak u vrijednosti od 300 i nešto eura. Iznenadni trošak je kad primjerice vam crkne veš mašina, kad vam ode neki takav bitan dio za održavanje kućanstva, dođe izvanredni trošak i vi ga ne možete podmiriti i tada vrlo često ljudi zapravo završavaju dugovima koje ne mogu otplatiti. Mi smo si uzeli u zadatak još kada smo počeli naš prvi saborski mandat da ćemo rješavati ne samo pitanje prezaduženosti građana, nego da ćemo se itekako baviti pitanjem prodaje dugova agencijama za naplatu potraživanja, kao i pitanjem slučaja Franak. I mislim da smo zaista u ovom mandatu bili prepoznati kao stranka koja se najviše bavila upravo pitanjem prodaje dugova i prezaduženosti naših kućanstava. Stoga smo i u naš program, jer sada vjerujemo da ćemo biti u poziciji to provesti, stavili konkretne mjere kojima ćemo rješavati pitanje prezaduženosti. Kao prvo, što se tiče agencija za naplatu potraživanja, zabranit ćemo prodaju onih dugova agencijama za naplatu potraživanja koje proizlaze iz kreditnih potrošačkih ugovora. Dakle, radi se o potrošačkim kreditima koji nastaju unutar financijskog sustava, odnosno banaka. Zašto? Iz razloga što banke, osim što moraju primjenjivati niz zakona i uredbi i propisa Europske unije, dakle kao pravnog okvira, one imaju i posebne i opće uvjete poslovanja koji se primjenjuju na sve ugovore sa klijentima. Jednom kad se dug proda i ode van kreditnog sustava, pravila koja su vrijedila u tom smislu i kao i uredbe Europske unije koje se primjenjuju na kreditni sustav i odnos prema potrošačima, za potrošača, odnosno za građanina koji je tamo digao kredit, više ne vrijede. Kod agencija za naplatu potraživanja ta pravila više ne vrijede. I iz tog razloga su naši građani zapravo žrtve predatorskog oblika financijskog iskorištavanja, ja bih rekla, od strane agencije za naplatu potraživanja. To je zaista predatorski način na koji se stječe kapital, jer ću vam evo samo pokazati na nekoliko primjera. Cjelokupna aktiva agencije za naplatu potraživanja vrijedna je više od 40 milijardi kuna. Velika većina njih naravno jesu u stranom vlasništvu. Profiti tih agencija koji su izuzetno veliki i omjer prihoda i profita vam je ono na razini da su profiti u odnosu na prihode, ona tipa 60% i više, to su ogromni profiti. Od kada ona vrijedi i koje pravo na obeštećenje imaju i konvertirani i nekonvertirani. Pri tome želim posebno naglasiti da nam je cilj kroz taj zakon izjednačiti pravni i ekonomski položaj oni koji su konvertirali svoje kredite, a imaju pravo na obeštećenje, i onih koji nisu konvertirali svoje kredite i također prema presudama imaju pravo na obeštećenje, jer naime sada je situacija takva da oni koji jesu konvertirali svoje kredite, da njihovo pravo na obeštećenje se ne prizna u jednakoj mjeri i da oni plate i do 50% više zapravo troškova i kredita nego oni koji nisu bili konvertirani. Dakle, te položaje također moramo izjednačiti. Dakle, ovom ukupnom intervencijom
Dakle, svim ovim mjerama, od zabrane prodaje potrošačko-kreditnih dugova do načina mijenjanja redoslijeda otplate dugova kod ovršenih, uvođenje restrukturiranja dugova na način da ko ih otplaćuje onda nije blokiran i uvođenja na apsolutne zastare na male dugove plus rješavanje slučaja Franak, ono što ćemo time polučiti jest da ćemo osloboditi jako velik dio građana dužničkog ropstva koje je dugotrajno i iz kojeg se ne mogu izvući. Drugo, oporavit ćemo i ekonomiju. To će imati pozitivni ekonomski efekt jer svi ti ljudi će moći normalno sudjelovati u ekonomskim aktivnostima. Ne moram valjda napominjati da su mnogi ljudi dali otkaze jer im se ne isplati dobivati plaću jer su i onako blokirani i rade na crno. Dakle, time ćemo suzbijati i rad na crno, odnosno velik dio sive ekonomije.